Lijepi sunčan dan i idealno nedjeljno prijepodne za Osječki jesenski sajam, puni parkinzi i gužva ispred Pampasa potvrdili su važnost i potrebu ove sajamske manifestacije. To govore i sami izlagači, ali bi sretniji bili da nije bilo epidemioloških ograničenja. Mi smo svi ukupno ogorčeni izlagači zbog činjenice da u jednom prostoru traže COVID potvrde, prodajnom prostoru, onda šta su sa trgovine Lidl, Porta Nova, sve trgovine koje posluju na području Hrvatske, znači nisu ista mjerila. Svjesni su izlagači kako za ovu odluku nije odgovorna uprava sajma. S druge strane, važno je da je sajam organiziran. Mi smo jedini sajam koji opet sad organiziraju. Na primjer, Viro Expo nije ni zbog ovih situacija sa koronom, zbog odluka stožera da se mora imati COVID test, nije ni održao sajam. Mi smo ga održali i možemo reći da je posjeta zadovoljavajuća. Da li ona mogla biti možda malo veća? Opet kažem, nismo sigurni da nam je išao ova situacija sa COVID potvrdama koje smo morali na ulazu na zatvoreni prostor uzimati od naših posjetitelja, da li nam je baš išla na ruku. A na ruku svima onima koji su imali COVID potvrde i mogli ući u zatvoreni dio sajma išlo je bogatstvo sajamske ponude, domaći med, rakija, kolači, suhomesnati proizvodi, automobili, alati, strojevi, odjeća, suveniri, sve se to moglo vidjeti i kupiti na sajmu. Sajam je jako odličan, a moj komšija najbolje ima šum. Aha, a volite šum? I sve, da. I eto, ništa više ne bi, sajam je jako dobar, treba ga često dati. Ima nešto vama posebno još zanimljivo, jer ste nešto kupili, trgovali malo? Jesam, kupila sam kolače i to. U ponudi su uglavnom naši proizvodi sa gospodarstva i tako smo i registrirano za tradicijske proizvode. A nema nekakav veliki asortiman, pošto je sad sezona nova na pomolu. Samo što ne počne, jedino eto naš tradicijski kulen s kojim smo najviše prepoznatljivi. Publike, gosta, kušaona, ima, to se uvijek nađe. Jedva smo dočekali da sajam se otvori. Mislim da je ovaj sajam dosta dobro i organiziran. Ovdje sam baš malo pogledao likere, gospodin pravi likere Orahovac, Višnjevac i tako dalje, baza mu je Vinovica, i što mislim da je jako dobro. I mislim da je dobro uspjelo. Važnost sajmovanja je velika posebno izravnom kontaktu izlagača i kupaca i promociji domaće proizvodnje. Osječki će sajam uskoro preseliti na primjereniju lokaciju, a prije toga svi se nadaju i nestanku pandemijskih okolnosti.